vrlo neobična utakmica uopće u smislu dinamike tijeka. Po meni imali smo sjajnih tih zadnjih 30 minuta, vratili se na fantastičan način. Da smo dali golove kad smo ih mogli dati na početku ovoga prvog produžetka, pa onda čak i drugog. Možda mi danas bili u četvrtfinalu, ali ovako Španjolska. To je sport. Čestitam zaista i igračima, izborniku, cijelom tom stručnom timu. Nogometna reprezentacija pružila puno veselja na našem narodu. Ja se na tome zahvaljujem. Ovaj put su prošli Španjolci. To je sport. Treba ići dalje. I vjerujem da će oni biti jako dobri i na idućem prvenstvu koje već dobili. Evo, ako ne bude COVID-a, jel?